Danas je ritam života jako brz, svi putuju, svi su povezani, sve mora biti sad i odmah. Nitko se ne pita što je potrebno da sve funkcionira onako kako treba. Pa u svijetu željeznice i urbanog transporta potrebni su naši proizvodi. 3, 2, 1, kamera i... Alpro se već 27 godina bavi signalno-sigurnosnim sustavima za željeznicu i to na 6 kontinenata u više od 50 zemalja izvozimo svoje proizvode. Proizvode i rješenja ugrađujemo u standardnu željeznicu, metroje i monorail od Europe do jugoistočne Azije. Trenutno najbrže rastemo na tržištima u Kini i Indiji u kojoj smo baš nedavno potpisali višemilijunski dugogodišnji ugovor. Na nekim od tih mjesta je dosta izazovno zadovoljiti sve sigurnosne uvjete, pogotovo kad se željeznički promet odvija malo drugačije od načina na koji smo mi navikli, no naša oprema mora raditi besprijekorno i u takvim situacijama. Pitate se što točno radi Altpro, pa mi radimo ono što drugi možda i ne vide, ali mogu biti sretni da naši proizvodi postoje. Primjerice, sustavi za automatsko zaustavljanje vlakova, signalno-sigurnosne rješenja za infrastrukturu, senzori za detekciju vlakova, uređaj za zaštitu putnih prijelaza. Sve te proizvode razvijamo sami, a trenutno nam je najveći novi projekt brojač osovina i novi senzor koji će biti tehnološki najnaprednije rješenje na tržištu. Dakle, da skratimo, bavimo se poslom koji zahtijeva da sve radi bez greške, da budemo jedni drugima dostupni svakog dana od 0 do 24 i da smo prisutni u cijelom svijetu. Cilj svega je sigurnost, zato je ono što nama treba jednako dobra i pouzdana tehnološka potpora, a to smo definitivno dobili kroz suradnju sa A1. Što nam je potrebno? Pa jednostavno rečeno sve. Prije svega brzi stabilan internet i mobilna telefonija, bez toga nema ništa u današnjem biznisu. U firmi nas je trenutno 180, a s obzirom na pandemiju rada od kuće i tome slično, jako je važno da smo povezani s bilo kojeg mjesta. Prošle godine, usred pandemije, oborili smo rekordnu 2019. godinu po pitanju prihoda. Trebalo je biti i više, ali ne žalimo se. Uglavnom, da nastavim, radimo na 5 lokacija u regiji, tako da nam je i VPN, odnosno fiksna telefonija, obavezna. No, dvije stavke su nam jako važne ako govorimo o biznisu sa cijelim svijetom. S obzirom da svakog dana komuniciramo s inozemstvom, prva stavka je definitivno kontrola troškova, za što je naša sigurnosna poluga A1 Roaming. Druga stavka kojoj se veselimo je 5G mreža koja je neophodna za digitalnu transformaciju nas kao poduzeća i korištenje najmodernijih IT i cloud rješenja u budućim proizvodima. Uz to, 5G nas spašava kad postavljamo opremu na zabačenim mjestima gdje internet inače možete samo sanjati. Da zaključimo, posao nam ide super, planiramo da bude još bolji. Mi smo primjer tvrtke čije je tržište doslovno cijeli svijet i dokazali smo da možemo biti bolji i od daleko veće konkurencije. Poanta je da imamo super ideje, odličnu međusobnu suradnju i vrhunsku partnersku podršku. Da smo povezani, čak i ako smo fizički odvojeni. A tu se A1 dokazao kao najbolji izbor, tako da vozimo dalje zajedno.